dana oporavka i otpornosti, srdačno vas pozdravljam u ime Hrvatskih voda. Osobita mi je čast pozdraviti ministra. Potpisuju se ugovori za prvi 10 prijava od ukupno 70 pristiglih projektnih financiranje provedbe već započetih investicijskih projekata koji se odnose na manje dijelove sustava javne vodoopskrbe i javne odvodnje. Korištenju sredstava iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Ono što mi možemo reći kao Hrvatske vode da se zahvaljujemo našem ministarstvu gospodarstva i održivog razvoja kao Vladi Republike Hrvatske što su nam povjerena ozbiljna i vrlo velika sredstva u okviru ukupnog nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Ona su ukupno 5,25 milijardi kuna. Mi ćemo ih dodatno oplemeniti sa vlastitim sredstvima, tako da je procjena da ćemo to sve pretvoriti u 6,7 milijardi kuna. No evo, i pritom imamo i veliku obvezu, osim što smo na neki način, evo uvjeren sam, prepoznati kao vrlo korektni i uspješni realizatori tih projekata, da sve uspješno i realiziramo. Nije važno samo braniti se od poplava, zašto je osigurano gotovo 1,188 milijuna kuna. Isto tako znamo da nam je puno posla na takozvanim vodno-komunalnim projektima, i da je ne samo svijest, nego i standardi 21. stoljeća zahtijevaju ozbiljne ulaganja, kao i zapravo stanje sustava odvodnje i javne vodoopskrbe u Republici Hrvatskoj. Program konkurentnosti i kohezija 2021-2027. godina. Dakle, gospodine Savić, još jednom hvala. Hvala i državnom tajniku Šiljegu koji ispred Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja stajao na čelu koordinacije naših aktivnosti i zapravo pregovora o omotnici. Ovaj dio vezan uz Hrvatske vode nosi značajan financijski moment, to vjerojatno znate. Ja sam siguran da ćemo se u nekim drugim prigodama u kontekstu aglomeracija, potpisivanja sekundarnih ugovora i svega onog što slijedi još viđati. Hvala vam što ste izdvojili sve vrijeme, došli danas ovdje s nama na ovaj svečani čin. Dakle, 116 milijuna kuna projekata koje vi vrtite, 16 milijuna odmah koji će biti isplaćeni retroaktivno. Lijepe brojke, čestitke još jednom. Dakle, sada potpisujemo ugovor za Vojvodinske vode, koji zastupa direktor Edvin. Sada pozivam da se pripremi direktor Vodovoda Makarska, gospodin Ivica Munić. Pa ćete polako vas pristupiti.